Uljepšajte svoj svijet. Posjetite svijetljepote.hr. Ja sam Sandra Bagarić. Uljepšajte svoj svijet. Kliknite portal svijetljepote.hr. Izložbeni prostor na sajmu Cosmetic News, koji nikako nije mogao promaknuti posjetiteljima, zasigurno je bio onaj tvrtke Ulola. Naravno, primamljivi mirisi, atraktivne ambalaže i mnoštvo boja privukle su i našu znatiželjnu ekipu. Tvrtka Ulola je tvrtka koja proizvodi prirodnu kozmetiku i sačinjenu od sastojaka iz našeg podneblja mediteranskog. Znači, to je prva firma u Hrvatskoj koja je počela proizvoditi prirodnu kozmetiku prije čak 12 godina. I Ulola je zapravo jedan brend koji promovira taj zdravi način života i zdrav način pristupanja brizi o vlastitom tijelu. Brend Ulola nastao je 2002. godine i zbog svojih je visoko kvalitetnih sastojaka postao jedan od vodećih brendova prirodne kozmetike u Hrvatskoj. Svi proizvodi su prirodnog porijekla i sadrže isključivo prirodne konzervanse, što je garancija dugotrajnosti i svježine. A zanimljivi oblici kozmetike i inovativan način pakiranja svakako su vrlo privlačni i lakoćom osvajaju brojna tržišta. Mi se izdvajamo na ovom sajmu zato što prezentiramo prirodnu kozmetiku i ono što je zanimljivo kod naših preparata, to su znači maslaci za tijelo, peelingsi za tijelo, sapuni, što su oni napravljeni od vrlo zanimljivih sastojaka i u zanimljivim kombinacijama. Pa tako imamo recimo maslac za tijelo, čokolada i naranča, koji je posebno dobar za osjetljivu i suhu kožu. U ponudi su i pilinzi od najrazličitijih sastojaka, kao što su ulje koštica marelice, koje je izuzetno hranjiv sastojak za kožu. Brzo se upija te aktivira izmjenu tvari u koži, te eterično ulje naranče i limuna, koje svojim mirisom osvježava i budi, čisti te oživljava suhu i umornu kožu. Pilinzi su vrlo važni jer potiču površinsku mikrocirkulaciju i proces regeneracije kože, te pomažu pri uspostavi normalne funkcije kože i poboljšavaju dotok hranjivih tvari u tkivo. I imamo sapune koje smo evo ovdje izložili u sirovom obliku, znači da se vidi kako se oni proizvode prije nego što se narežu i spakiraju, koji su isto tako namijenjeni različitim vrstama kože. Osim sapuna, maslaca i peelinga, tvrtka Ulola kao posebnost u ponudi ima i neprerađenu morsku sol. Imamo soli sa lavandom, sa eukaliptusom i borom, soli za kupanje na bazi citrusa. Oni su vrlo osvježavajući, imaju jedan snažan miris koji opušta i blagotvorno djeluje na kožu. Svojim poslovnim pristupom i raznovrsnom lepezom najrazličitijih proizvoda, tvrtka Ulola usmjerena je prema cijeloj obitelji. Stoga i ne čudi kako asortiman stalno obogaćuju novitetima, kao što je to trenutno univerzalna krema. To je znači univerzalna krema za cijelu obitelj, koja je opet prirodna i nema nikakve umjetne supstance. Posebno je pogodna za osjetljivu kožu i kožu sklonim alergijama. Prirodni sastojci i ljekovita svojstva Ulola kozmetike, te tradicionalan način pripreme bez uporabe umjetnih supstanci, važni su razlozi zbog kojih je ovaj jedinstveni drugačiji brend postao vrlo tražen i uspješan na tržištu i stvorio svoj Ulola svijet mirisa i boja.